Pozdrav ljudi, ja sam Nikobod i upravo sam sišao sa World Stage na In Music Festival. Osjećaj je divan, osjećaj je kao kad gledaš, kad imaš 7 godina Roberta Planta na stage-u i onda ti dođeš na taj stage i možeš biti Robert Plant na tih pol sata. Dosta dobro je. Da, od posjetioca imam neke privilegije ipak sad. I fino imati privilegije. Dobro je biti u tom dijelu stanovništva. Super je osjećaj, zapravo volimo In Music, volimo festivale kao takve, a osobito In Music i drago nam je da nije kiša, iako malo je teže pod ovim uvjetima, ali evo, ja mislim da je ovo, eto, zato ne pada kiša jer je Mangrove na In Musicu, obično je svake godine bilo vrlo kišno. Super je i evo, jedva čekamo da krene. Pa zapravo je super osjećaj jer jako je opuštena cijela vibra, onako imaš osjećaj i zamišljaš da je nekad tako bilo na festivalima, Woodstocku ili nekako, zato što baš je neka opuštena atmosfera i mi smo se malo prije u backstage-u, svi se zezamo opušteno, doćemo tu, osvirat ćemo, poslije ćemo ići na ovaj stage, pa ćemo ići na onaj stage i ne znam, ok, baš je lijepo i bez pritiska nekako. I super je ekipa koja radi na festivalu, sva ova tehnike, znamo ih već sa puno koncerata, nekako sjećamo se kod doma zapravo. Lijepo je i sad doći i biti na tom drugačije. Festivali su drugačiji, imaju neku drugačiju atmosferu i nekako nije samo tvoja publika tu. Dakle, nisu ljudi koji su samo došli slušati tebe, nego i neki, ajmo tako reći, putnici koji će možda stati, koje moraš uhvatiti ili onako. Tako da, jako zanimljivo. Gledatelji Pop Rock HR, super ste, hvala vam što gledate. Pozdravljam vas ovdje sa sunčanog Jaruna i dođite na moj sljedeći gig na Dan Radićevo, Karlovac, najljepši grad na svijetu. Pozdrav svim gledateljima Pop Rock HR-a i pratite nas po moru, bit ćemo na 100 strana lokacija festivala, negdje ćemo se sigurno vidjeti.